Lijepo pozdravljam što ste došli na tiskovnu konferenciju koju smo danas sazvali kako bi na neki način se osvrnuli na ovo o čemu piše Jutarnji list u zadnja 4 dana. Moram na početku reći kako su neki politički, ali i medijski akteri u pokušaju branjenja neobranjivog mene osobno, ali isto tako i članove Odbora za obitelj, mlade i sport, prikazivali dijelom nekakve huškačke mašinerije, iako smo mi od prvoga dana se fokusirali u svom djelovanju isključivo i jedino na pravnu praksu, zakonski okvir i manjkavosti u radu hrvatskih sudova. Danas evo u ovom visokom domu raspravlja se o plaćama tih istih sudaca, o njihovim materijalnim pravima, i mislim da je u redu osvrnuti se i na to kako neki od njihovih kolega rade svoj posao. Naime, dokumenti koje objavljuje Jutarnji list već 4. dan jasan su dokaz njihove nezainteresiranosti, nesposobnosti, ali isto tako i možebitne korupcije u radu nekolicine domaćih sudova. Iz svega što je do sada objavljeno je već sada očito kako u Hrvatskoj već gotovo 2 desetljeća operira isti lanac trgovine djecom, a akteri su otkriveni posljednjih mjeseci kada je u fokus javnosti došao takozvani slučaj Zambija. I ne bih rekla da je slučajno da se cijela ova operacija pokušava svesti upravo na slučaj ovih 8 hrvatskih državljana, i pokušava se pomesti pod tepih njihovim povratkom u Hrvatsku. Na temelju svega što smo posljednjih mjeseci mogli čuti o Emanuelu Kabongu, o tom njegovom takozvanom sirotištu, o suradnji sa udrugama u Hrvatskoj, postavlja se pitanje zašto se i dalje taj lanac štiti i zašto se pokušava zataškati, i to mogu slobodno reći na najvišim razinama. E sad, da me odmah ne bi proglasili nekom teoretičarkom zavjere, ovu svoju tvrdnju ću potkrijepiti sa dokazom koji imamo još od mjeseca siječnja, od tematske sjednice, kada je državni tajnik izvijestio javnost kako je pravosudna inspekcija napravila nadzor i nije pronašla niti jednu nepravilnost u radu domaćih sudova u slučajevima međunarodnih posvajanja iz takozvanih trećih zemalja koje nisu potpisnice Haške konvencije. Dokazi objavljeni u medijima ovih dana takav nalaz u potpunosti osporavaju i demantiraju. Nakon te tematske sjednice, vlada je u najvećem dijelu usvojila zaključke koje je odbor donio, neki su već implementirani u zakone i mislim da smo vrlo kvalitetno riješili kako situaciju da u budućnosti ne bi više imali ovakvih situacija. Ali isto tako to ne znači kako trebamo okrenuti glavu od onoga što se događalo u prošlosti, a što možemo okarakterizirati kao organizirani kriminal. Stoga, evo ovdje iz Hrvatskog sabora, pozivam državnu odvjetnicu koja vrlo često izjavljuje kako ona ne prati medije, da konačno uzme u ruke Jutarnji list, evo barem ova 4 zadnja broja, i da ih prolista, počne raditi svoj posao, jer u protivnom njezino nečinjenje svrstavaju i ona i sama postaje dio lanca trgovine djecom. Jučerašnje priopćenje Vrhovnog suda daje nam zapravo posumnjati u to da se radi o zataškavanju, i to na najvišim razinama, jer najviša pravosudna instanca u državi, umjesto da pokrene stegovne postupke protiv sudaca koji su očigledno radili protivno ne samo međunarodnim konvencijama nego i hrvatskim zakonima, napada neovisno novinarstvo i pokušava sakriti istinu od javnosti. Stoga ovdje kao odgovorna političarka, kao saborska zastupnica, ali isto tako i kao predsjednica Odbora za obitelj, mlade i sport, želim u stvari čestitati svim hrabrim novinarima koji odgovorno rade svoj posao,
I moram reći kako ću uvijek, pa tako i sada, stati na stranu novinara koji kvalitetno obavljaju svoj posao i u principu smatram da je to temeljna obaveza svakog političara, jer neovisno novinarstvo je jedan od temeljnih stupova demokracije svakog društva. Još jednom zahvaljujem svim hrabrim novinarima koji su, unatoč velikim pritiscima, i to sa više strana, omogućili da činjenice i istina o međunarodnom posvojenju djece iz Afrike ugledaju svjetlo dana. Hvala lijepa.